Pa evo, lijepa je prigoda. Dakle, danas se navršava 544 godine od smrti Katarine Kosača Kotromanić, odnosno. Mi često kažemo posljednja, zapravo pretposljednje bosanske kraljice. Ona je supruga pretposljednjega kralja Stjepana Tomaša. Ona je ostala udovicom 2 godine prije pada kraljevstva pod Osmanlije, tako da je ona u vrijeme pada kraljevine, dakle 1463. ona je bila kraljica majka, kraljica udovica. A posljednja, dakle faktički posljednja kraljica bi bila kraljica Mara, supruga posljednjega kralja Stjepana Tomaševića, koja je bila kći despota Srbije. I ona je naslijedila, dakle, ona je recimo na toj kraljevskoj tituli naslijedila Katarinu, koja se nakon smrti svoga muža na neki način povukla iz javnosti. No, evo, Katarina je jedna, kako ste rekli, vrlo svjetla osoba iz vrlo svjetao lik iz naše povijesti. Mnogi je ljudi, posebno naši katolici u Bosni i Hercegovini, smatraju je nekako više nego vladaricom, nego jednom čestitom, pravednom ženom koja je sa svoga života ostvarila neke vrlo velike, recimo tako, vrline kreposti. Smatraju je da je jako voljela svoj narod i da je to izgarala ljubavlju za ne samo za svoju obitelj, nego za svoj narod, za svoju zemlju i kao takva je ostala upamćena tradiciji, usmenoj predaji, a kasnije iz ono nešto spomenika koji su ostali za njom u Rimu, na gdje živa 15 posljednjih godina svoga života. Umrla je dakle 1478. godine u Rimu na današnji dan i pokopana je u crkvi Araceli kao Franjevačka trećoredica. Dakle, kad je izbjegla u Rim, onda se stupila je u Franjevački svjetovni red, dakle imala je neku apanažu od pape, očekujući da će joj papa pomoći da vrati kraljevstvo od Osmanlija, a to se nije dogodilo. I eto, onda je pokopana je u toj jednoj, možemo reći, središnjoj crkvi Franjevačkog reda u Rimu i tamo se nalazi njezina reljef, njezin lik. Isklesan sa napisom koji komemorira njezin život i njezine titule, ja bih rekao, njezinu ljubav prema svojoj domovini. Fra Ivane, možemo kazati kako je ona zajedno sa svojim mužem promicala pravu katoličku vjeru i među ostalim sagradila je crkvu Svete Katarine u Jajcu. E sad ovako, koliko je vaš njezin muž promicao katoličku vjeru, o tome bi se dalo diskutirati. Evo, makar sam pročitala tako u raznim zabilješkama. Dobro, da. To je kralj Stjepan, dakle Tomaš je tako, on je bio i čini se već jedan put oženjen i tako dalje. Neki način, dakle Katarina mu je praktično druga supruga. Onda je on tako malo i očijukao, nešto slično kao i njezin, kao i Katarinin otac, dakle sa tom jednom, recimo tako, narodnom crkvom, narodnom crkvenom hijerarhijom koja se u nas zove crkva bosanska, može u najširi smislu da je to jedna narodna crkva. Ali je kasnije, dakako, on se priklonio i kralj se priklonio katoličkoj vjeri i Katarina također, pogotovo treba znati da je njezina mati bila iz roda Balšića iz Crne Gore, praktično njezina je mati Jelena Balšić, kći Balše trećega iz porodice Balšić, dakle to su crnogorski vlastelini. Ona je dakle po materiji je pravoslavnog porijekla, po Stjepanu Kosači je porijekla recimo tako crkveno-bosanskoga, a po udaji je katolkinja. Eto, još je zanimljivo da su njezini dvoje djece, Zigmund i Katarina, praktično umrli kao muslimani. Jer nakon pada kraljevstva ona je bila rastavljena od svoje djece,
nije mogla fizički povesti sa sobom, on su zatočeni i odvedeni su u osmansko, recimo tako, sužanjstvo, i onda su se i onda su islamizirani, tako da su oni Žigmund je postao časnik u osmanskoj vojsci i tako je završio život, a Katarina kći, ona se udali su je za jednoga, recimo tako, osmanskog vlaselina u Skoplju, i on je dolje preminuo i dolje se u Skoplju nalazi njezino turbe. Tako da je, tako da Katarina, zanimljivo, u svojoj osobi, u svojoj figuri ujedinjuje nekako danas sve naše bosanske sličnosti i različitosti, sve ono što mi jesmo i što nismo i što bismo bili, što bismo htjeli biti. Ona je zaista nekako kraljica majka. Znači, po majci pravoslavnog porijekla, po ocu, po mužu, odnosno da po ocu bosanska kršćanka, po udaji katolkinja, a po djeci muslimanka, ako hoćete. Posebno u Franjevačkom redu se časti kao Franjevačka kršćanica, jer je umrla na glasu svetosti i ostavila je, dakle, svoje kraljevstvo Bosnu i Hercegovinu, bosansko kraljevstvo je ostavila u nasljedstvo svojoj djeci, Žigmundu i Katarini, pod uvjetom da se vrate na katoličku vjeru. Međutim, ako se to ne dogodi, onda ostavlja u nasljedstvo Svetoj stolici, odnosno papi. Evo, tako je neki način papa bio, recimo tako, nekakav titularni vladar po njeznoj volji, titularni vladar Bosne i Hercegovine. Da. Evo, Fra Ivane, u narodu je ona zapamćena kao velika domorotkinja što gine i vene za domovinom. Ona čuvena željna pšenice, sliješnice, ribe iz Bukovice i vode iz Radakovice, a sve to okolo kraljevskog grada Bobovca. Kojeg li izazova? Da, to je ovako nekako rezultat, sve što ste to nabrali, rezultat je pučke predaje koja je, recimo tako, amplificirana, koja je upotpunjena, koja je narasla, koja je nekako ukvasala oko njezna lika. Ljudi su u vremenima, dakle, u desetljećima i stoljećima nakon kraljičina odlaska iz Bosne i njezne smrti, sačuvali tu predaju kao na jednu čestitu ženu koja je, evo, recimo, kraljevoj sutjesci, zanimljivo, koja je donijela neke zanimljive motive u umjetnost vezenja, ukrašavanja odjeće i tako dalje, pa u kraljevoj sutjesci, na primjer, i dan danas sastavni dio ženske narodne nošnje je jedna crna marama koju žene nose, žene i djevojke nose u znak žalosti za kraljicom Katarinom. Dakle, toliko je poistovjećivanje između kraljice, to je, dakle, naša dobra kraljica, naša nekako baš onako majčinski i sinovski odnos njeguju prema njoj. Ona je, eto, dakle, u tom smislu figura koja je nekako vrlo draga i vrlo topla, opet tužna, ostala je bez, kao udovica, ostala je bez domovine, bez svoje djece, ženu i majku, da, što je najteže, najbolnije, ostala je bez djece, tako dalje, ostala je izgnana, nije smjela biti ni u Dubrovniku, i Dubrovčani su joj nekako pokazali izlaznu kartu da ide iz Dubrovnika, jer su Dubrovčani bili osmanski vazali, nisu smjeli držati u svojim zidinama dakle nekoga ko je suveren susjedne države koja je neprijateljska prema Osmanu i tako dalje. Tako da je, evo, baš nekako tragična figura. Je, baš je tragična figura i sudbina, ali evo, što možemo drugo kazati nego da naša kraljica Katarina počiva u miru Božijem, a na nama je, evo, da se sjećamo i da nikada ne zaboravimo niti njen lik, niti njeno djelo.